Nalazimo se u Širokom Brijegu ispred ovdašnjeg dječjeg vrtića Pčelica Maja, a povod našeg sastanka s ovom družinom koja se danas tu okupila je početak, skori početak novog izdanja malonogometnog turnira poznatog pod nazivom Ulica protiv ulice. Jedan od popularnijih turnira i u Širokom Brijegu i u Zapadnoj Hercegovini općenito posljednjih godina, koji će evo sljedećih dana doživjeti svoje novo izdanje, pa će nam naši sugovornici ukratko reći kakva su očekivanja, kada turnir kreće. Evo, može za sam početak Andro Hrkać reći nešto. Turnir kreće 18. Međutim, ako bude kiša i možda se to odgoditi za dan, dva, pa će završiti sve do nedelje, znači to je 22. Turnir je ovo od 2006. se održavao je se u Širokom Brijegu prvo. Nismo znali kako će biti očekivanje, pa je bilo 50 ekipa, pa je se malo proširio na Zapadnu Hercegovinu, Posušje, Ljubuški i Grude, pa da bi naredne godine bio i u Mostaru. I sad svi ti gradovi dolaze ovdje u Široki Brijeg i neki oko 250-300 ekipa je neki standardni prosjek svake godine. To je u više dobnih uzrasta. Sad ove godine idemo 8-10, 10-12, 12-14, 14-16 godina će biti turnira. Znači četiri kategorija. Jedno je bilo i do 18, međutim nekako smo se ostavili na ove četiri dobne kategorije. Znači dobro došle su sve ekipe s prostora Hercegovine, sva djeca, je li tako? Dobro došle su i iz Dalmacije i svih dijelova dolaze nam. Znači nije samo Zapadna Hercegovina i Hercegovina-Neretvanski kanton. Znači dolaze sa svih strana, dobro su došli, četiri igrača, četiri na četiri, nema nikakvih uplata. Iste je, znači, propozicije, pravila, jel? Pravila su ista, svake godine. Evo, može nam Frano Hrkać, koji je inače ovdje naš poznati kondicijski trener u velikom nogometu, reći kakva su njegova očekivanja. On je također od samog početka u ovom projektu. Očekivanja su kao i svake godine dosta. Andro je već rekao 200-250-300 ekipa, da bude dobra zabava. I to je to, da se svi dobro zabavimo, nas bude u što većem broju. I to je to, to su tamo očekivanje. Sve će se ovdje odvijati na ovom terenu baš. Sve se ovdje odvija, znamo već da su utakmice od 7-8 minuta, odigramo nekih 500-600 utakmica na dan, puno se djece izmjene i to je to, da sve prođe u najboljem broju. Ima li nekih inovacija u odnosu na ova prethodna izdanja? To nema nekih baš bitnih inovacija. Malo smo skratili turnir na 3 dana, to je sve, recimo prije smo radili na 10 dana pa bi dolazili na završne turnire ovdje, sad sve u 3 dana se odradi, tako je to dosta dinamično. Postavljamo evo da će kao i prijašnjih godina... Inovacija će biti jedino ova protivljenje golova. Znači golova će ovaj godin malo povećati za nekih pola metra, tako da je bilo što više golova. Da bude atraktivnije. Tako. Dobro, što se tiče najboljih pojedinaca, ekipa, svakako ih očekuju neke nagrade, ima neka posebna nagrada. Pa dosta smo mi dosta organizirali bi neko poputovanje, jedne godine smo odli jednog dječaka u Liverpool, pa smo išli u Beč, pa smo išli u Dinamo, prošle godine smo bili u Splitu. To se uvijek nekako organizira u nekom hodu, dok se sam turnir, da bude uvijek neko iznenađenje. Ove godine ćemo vidjeti, ako nešto uspijemo organizirati, da napravimo opet neko iznenađenje. Da, imate li, ne znam, kakvu podršku ovdje lokalne zajednice, općine, županije? Jer ipak, kad djeca iz svih tih općina dolaze i turnir je ono što je Andro rekao od početka kada je bilo 50 jeli, ekipa. Prvi turnir 2006. godine, poslije toga bilo sve više i više. Pa mogu reći da zadnje 2-3 godine imamo stvarno veliku pomoć u općini Široki Brijeg, koja izlazi u susret sve što nam treba. Tu od nekih lokalnih ljudi isto tako. Neki lokalni udruga. Dosta ljudi je uključeno, uključeno da nam pomognu. Svi su željni da nam pomognu i imamo stvarno susretljivi ljudi prema nam. Da ne nabrajam sad imena od firmi i ovi oni. Mi ćemo ukratko ovim putem također pozvati sve potencijalne sponzore koji su voljni pomoći. Naravno. Jer ovo je ipak jedan zanimljiv, fin projekt, nešto što je postalo jedna, nećemo reći već novost, što je postalo nešto standardno u Širokom Brijegu i što ima dobre temelje da se razvija recimo kao Liga sela koja je također krenula u jednoj dvije općine, pa evo danas se igra na razini čitave, tako rekuć, Herceg Bosne. Mi imamo tendenciju da napravimo jedan iskorak, to je već odavno. Znači, pokušali smo sa 3-5 gradova kad su bili, znači Zapadna Hercegovina, naša županija, i izašli smo u Mostar još kao grad van naše županije. I to je dosta dobro funkcioniralo, međutim, u zadnje vrijeme tu je dosta problem sponzora i financijski to pokriti te troškove. Mi pripremamo jedan projekt da probamo izaći van okvira ne samo županije, Hercegovine, ne može čak i da pokrijemo Bosnu i Hercegovinu.
biti napravit ćemo 2-3 projekta pa ćemo moći organizirati to. Da, evo, prijašnjih godina je znalo doći poznatih nogometnih imena, jedno od njih i Vlado Hrkać koji je tu također s nama. Planirali se ove godine da dođe neko od tih poznatih igrača da se druži s momcima koji budu sudjelovali na turniru? Pa mi uvijek gledamo da dovedemo naši lokalne ove momke koji su napravili nešto u sportu. Ne samo u sportu, u životu, u kulturi, u obrazovanju. Znači da budu kao neka primjer ovoj djeci. Danas sutra da gledaju njih kao nekve idole. Znači to su sudile, ne znam, Bazine, Đele i mnogi. Stanka Barača, da ne nabraja sa Planinića. Znači da. Ljudi koji su napravili nekakav iskorak u karijeri. Mogu nam biti svima uzor. Panđe, tako. Sad ne mogu nabrati, stvarno ima jako puno da bi nabrojili onaj sve. Svake godine gledamo da dovedemo njih, da oni budu suci. Suci, znači tu djeca sama sebi sude, ali oni su ti kao nekakvi, da bude to sve okej. Okay. Na taj način gledamo da animiramo i njih. Dobro, turnir kad krene, evo pod pretpostavkom, rekli ste vjerojatno 18. lipnja da kreće, hoće li se igrati znači, tijekom cijelog dana tu ili u kojem vremenu će se održavati turnir? Pa negdje od 4 pa do 10.30, tako da rekli, ali ne znam, što je. Dobro, evo na samom kraju ovog razgovora, ne znam, imate još neku dodatnu poruku za sve te mališane, za našu društvenu zajednicu ovdje, što se tiče ovog turnira i sličnih projekata. Možda je poruku najbolje bilo da vam vlada. Slobno ti. Pa ne imamo šta reći puno. Znači našoj djeci da se što više bave sportom, da se obrazuju i da gledaju da budu dobri ljudi. To je poruka. Da. Evo, čuli ste, draga djeco, dragi roditelji, znate pravu lokaciju ovdje. Čelica Maja Vrtić u Širokom Brijegu od 18. do 22. lipnja. Novo izdanje turnira Ulica protiv ulice. Svi ste dobrodošli.